uputimo molitvu za ovu školu i za njezin uspjeh i nastavnika, vodstva, ali i učenika. Oče naš, koji jesi na nebesima, i neobedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Blago su Boži, Otca i Sina, i Duhu Svetom, svite. Baš je lijepo vratiti se doma. Da mogu reći da ovdje u školi u Glini, kao i svim našim školama, radite sjajne stvari, da smo jako ponosni na vas i vi ste nam ona dodatna snaga, dodatan poticaj da radimo ne samo 24 sata dnevno, nego 25 sati. Bez obzira što je županija gotova s obnovom na području grada Gline, to ne znači da ne ulažemo dalje, ulagat ćemo i dalje. Vidjeti i svjedočiti. Zahvaljujem se Sisačko-moslavačkoj županiji što nas je toliko često nazivala i poticala. I zaista bez izvrsne suradnje sa Sisačko-moslavačkom županijom cijeli niz škola ovdje na Banovini vjerojatno bi još uvijek čekao na obnovu, poput onih nekih u Sisku, koji nisu nažalost obnovljene. Ali agilnost djelatnika županije rezultirala je time da smo, sada se ponosom mogu reći, jednako tako, de facto završili sve škole koje je trebalo obnoviti u Sisačko-moslavačkoj županiji. Ovo je trenutno naš dizajn robota kojeg imamo, nije do kraja kalibrirani sve, ali može se kretati prema naprijed, prema nazad. Bravo! Kako se sviđa škola, oprema? Da. Je li ok sad? Odlično. Je. Bolnicu koje među ostalima posluju naše tri vježbeničke tvrtke u školi, a to su redom Srce Banovine d.o.o. koju vode učenik 3. B razreda, Ekoban i GP koju vode maturanti, učenici 4. B razreda. Doista se možemo pohvaliti izuzetnim rezultatima i izuzetnim suradnjom, što nam dakako olakšava našu poslovnu suradnju. Županija zaista odradila sve što je trebalo i zbog toga je rezultat, ne samo u ovoj školi, nego i svim ostalim 20 škola, apsolutno vrhunski.